Iako je primarno tvornica električnih automobila, tvrtka Mate Rimca s godinama je postala i pravo malo turističko središte. Što mislite zapravo u kojoj mjeri utječe posjet vašem salonu broju turista u Svetoj Nedjelji? A puno ljudi tu dolazi samo zbog nas. Svaki dan imamo partnere, kupce, dobavljače koji dolaze iz cijelog svijeta kod nas. Čak se tu i hotel jedan otvorio, pa znamo da većina gostiju su zapravo iz naše firme, to jest naši posjetitelji. Mi imamo ture koje se vode kroz firmu i mjesečno imamo 700 ljudi koji samo prođu turu, plus svi ostali, znači nekih 1000 ljudi mjesečno, što je ipak dosta velik broj, a brzo još raste. Mi im pokazujemo cijeli proizvodni proces od ideje nekog proizvoda preko njegovog razvoja, testiranja, proizvodnje samih proizvodnih alata i naprava, pa na kraju dijelova, pa auta na kraju. I tu smo jako otvoreni i pokazujemo ljudima sve od početka do kraja. Mislim da to ljudi voli, zato dolaze iz cijelog svijeta, sa sveučilišta. Čak smo imali jedan slučaj da je došao cijeli jedan avion pun izraelskih studenata čarterom samo da dođu u našu tvornicu i vratili se. Mi hoćemo sa tehničke strane pokazati ljudima kako nastaje proces, ali puno isto dođe zbog toga što hoće vidjeti tu cijelu atmosferu i priču jedne firme koja prije 10 godina nije postojala, a danas je dosta brzo narasta i došla do toga gdje smo danas. Osim što je ljudima to turistički zanimljivo vidjeti šta sve radite, znači od početka do proizvoda, koliko to zapravo utječe na mlade ljude, koji su još u školi recimo? A mladima ja mislim da je važno da tu mogu vidjeti kao prvo gdje mogu jednog dana raditi, kako izgleda to radno mjesto stvarno, kako izgleda proizvodnja, kako izgleda razvoj, a s druge strane isto da vide da je moguće da se ovakva firma izrodi u 10 godina i postane globalno konkurentna u području gdje niko to nije očekivao. Imati ovoliki pogon u Hrvatskoj zna biti poprilično zeznuto, ali Mate Rimac ne pomišlja na preseljenje. Turisti će i dalje, kaže, zbog električnih automobila dolaziti baš u Svetu Nedjelju. Koliko vam je važno da to sve ostane u Hrvatskoj, odnosno u Svetoj Nedjelji? Meni je uvijek bio jedan od ciljeva kao prvo stvoriti radna mjesta ovdje što više, jer puno toga što mi radimo interno zapravo nije toliko racionalno da se radi interno, postoje firme koje rade određene dijelove. Cilj nam je pokazati da možemo mi ostati u Hrvatskoj i što je moguće izgraditi, sa tim isto privući druge da dođu iz drugih zemalja, otvoriti svoje pogone ovdje i na tome aktivno radimo. Nama je primarna djelatnost razvoj tehnologije automobila. Nam je jako drago da 1000 ljudi prođe kroz firmu mjesečno i taj turizam je side efekt, ali zapravo zanimljivo da autoindustrija na neki način, to jest automobilska firma, može pridonijeti razvoju turizma. Možda nije nešto što smo na početku očekivali i razmišljali, ali evo tako se ispostavilo.